Lijepo pozdravljam, evo držali smo redovitu sjednicu predsjedništva Nacionalnog vijeća, naših klubova u Hrvatskom saboru, u Europskom parlamentu, osvrnuli se na zaista burna događanja s kojima smo svi skupa suočeni u proteklih nekoliko dana. Prvo, izrazili smo zadovoljstvo sa činjenicom da je Državni zavod za statistiku u petak objavio podatke da je Hrvatska u 2021. imala rast BDP-a od 10,4%, što smatramo sjajnim signalom oporavka hrvatskog gospodarstva, agilnosti naših poduzetnika, rezultata pravodobnih i zaista vrlo snažnih mjera koje vlada poduzimala u vremenu pandemije COVID-19 u pogledu zadržavanja radnih mjesta u privatnom sektoru, u pogledu podrške našim poslodavcima, u pogledu niza sektorskih potpora koje su uspjele učiniti ono što je bilo najvažnije. Država je odigrala svoju nezaobilaznu jedinstvenu ulogu, stala je za hrvatskog radnika, i za hrvatskog gospodarstvenika, i za cijelog sustava, a 2021. je pokazala da smo mjerito se vratili u pogledu gospodarskog rasta i sjajnom turističkom sezonom, ogromnim doprinosom hrvatskog izvoza i tu posebno zahvaljujem našim izvoznicima koji su se još jednom pokazali kičmom hrvatskog gospodarstva, zahvaljujući osobnoj potrošnji, ulaganjima u građevinskom sektoru i drugim djelatnostima koje su pokazale da će Hrvatska zasigurno kada se objelodane podaci za sve države članice Europske unije biti vjerojatno ili prva ili druga, čekam još Irsku, a to znači da smo ostvarili ogroman uspjeh i da je to na tragu naših ambicija da ovo bude godina isporuke i kada je riječ o članstvu u Europskom području i naravno šengenskom području.